Škola u Vođincima ima prostran okoliš, koji je zelen i pun cvijeća, a i djeca i odrasli najviše vole u svojem slavonskom kraju potražiti starinske sorte povrća i voća, te i njime uljepšati prostor oko škole. Prije 4 godine pobijedili su kao najljepši kontinentalni vrt i to im očito nije bilo dovoljno. Nastavili su još jačim tempom uređivati okoliš svoje škole, ne zbog natjecanja, nego zbog sebe. Čestitamo!